kako se replicira što je rečeno iza one govornice, ne mogu ne prešutjeti na ono Butler. Treba se prisjetiti suđenja gospodinu Sanaderu, svjedočenje gospodina Kalmete, koji kad su ga pitali, a rekao je to nekoliko intervjua, da li je se suprotstavio odlukama gospodina Sanadera, on je rekao nitko se nije usudio. U vrijeme HDZ-a, u vrijeme Sanadera i Tuđmana nije bilo većih batlera, čak su bili veći batleri od onog na dvoru Henrika IV. Pa tako nemojte to spočitavati i vrlo je nekorektno, gospodin kolega, što ste spočitnuli predsjedniku. Mislim da to nije razina rasprave u Hrvatskom saboru.